Legenda o Veroniki Desiničkoj nasljeđe je naše bogate prošlosti, ali i zalog našoj europskoj budućnosti. Da bi priču sačuvali od zaborava, u Desiniću već drugu godinu provode projekt Deca iščeju Veroniku, u kojem su ove godine sudjelovali učenici iz županije sjeverozapadne Hrvatske svojim likovnim i literarnim uracima. Legenda o tragičnoj ljubavi Veronike Desiničke, djevojke iz maloga mjesta Desinića, i Fridriha Celjskog, sina moćnog bana Hermana II. Celjskog, duboko je urezana u kulturnu baštinu Hrvatske. O samoj legendi napisane su brojne knjige, naslikane mnogobrojne slike, ispjevane pjesme i opere, a opet nije poznata svima. Približavajući priču najmlađima, na najbolji se način čuva naša kulturna i povijesna baština. Društvo Veliki Tabor, Desinić, zajedno sa općinom Desinić i već drugu godinu za redom provodi projekt pod nazivom Deca išće Veroniku. Prošle godine projekt se odvijao samo na području Krapinsko-zagorske županije i bio likovnog karaktera, dakle primili su se likovni radovi učenika na temu Legende o Veroniki. Sudjelovao je 9 škola, a ove godine u projektu sudjeluje 7 županija, 30 škola i nekoliko tisuća učenika. Škole su slale svoje najbolje radove. S time da je ove godine su i literarni radovi, s time da smo tražili dvije kategorije, jedna je na standardnom jeziku, ali da ide na mjesnim govorima roditelja, ono što smo htjeli izvući iz narječja. I također na standardnom književnom jeziku, dakle oni koji standardnim je materni, tako da mogu na njemu. Pristiglo je sve skupa oko 300 radova, najbolje radove su ocijenili komisija i evo upravo danas u Desiniću imamo svečanost dodjele nagrada sudionicima projekta Deca išće Veroniku. Želja je članova društva Veliki Tabor i općine Desinić da se u projekt sljedećih godina uključi još više škola i da djeca igru, bojom i riječju Veroniku opet nađu u dvoru Veliki Tabor. Cilj samog projekta je očuvanje kulturnog povijesnog nasljeđa. Upravo danas ovim vremenima kada ulazimo u Europsku uniju da kao narod pokažemo bogatstvo svoje baštine i da očuvamo to za daljnje buduće naraštaje.